Dojenje je temelj života, majkama najradosniji i najemotivniji trenutak kada se vezuju sa bebama. Ipak, ovo je čin i zbog koga su najzabrinutije. Upravo ovo je tema o kojoj ćemo danas razgovarati u emisiji sa doktorkom Marinom Đurković-Arsić, pedijatrom u Domu zdravlja Bogatić. Doktorka, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Priprema za dojenje počinje mnogo pre dolaska bebe na svet. Naravno. Koliko se majke edukuju na tu temu? Pa ovako, dojenje je prirodni proces koji započinje još u vreme trudnoće. Samom pripremom, znači sazrevanjem dojki i njihovom pripremom za produkciju mleka. Dojenje je veoma važan čin, to je u suštini veština koja se uči, koja se savladava tokom života, za koju je potrebno malo vremena, dosta strpljenja i podrška kako porodice, tako okoline i društva uopšte. U suštini ne postoji majka koja ne može da doji i ne postoje dojke koje nisu mlečne. Znači, da li to zavisi od oblika? Ne zavisi u suštini od oblika, veličine, boje, areole i same bradavice dojke. Znači, glavni impuls potiče iz glave, odnosno da li majka ima želju da doji to svoje dete ili ne. Mozak je centar koji upravlja svim što se dešava. Znači, sve poističe iz glave majke. Da li ona ima volju, želju i da doji svoju bebu. Postoje tri osnovna razloga da bi majka uspešno dojila svoju bebu. Pod broj 1 to je samopouzdanje. Majka mora da bude samouverena da je ona najbolja majka na svetu, da je njeno mleko najidealnija hrana za svoju bebu i da upravo ta beba želi baš njeno mleko. Drugi osnovni razlog je da bude opuštena i da ima udoban položaj. Znači, majka mora da bude sita, da bude odmorna, da zauzme odgovarajući adekvatan položaj koji će njoj najviše odgovarati da bi prihvatila svoju bebu za dojenje. I pod broj 3, to nam je da poštujemo zahteve, da se poštuju zahtevi bebe. Kada beba zatraži podoj, treba majka da je stavi na dojku. Dojenje je temelj za budući razvoj svake osobe. Dojenje nije samo hrana, dojenje je i emocija, i ljubav, i samopoštovanje svakog deteta. Što se tiče prirodne ishrane, znači majčino mleko je idealna hrana u kojoj je izbalansiran nutritivni unos svih hranljivih materija. Po sastavu mleko, majčino mleko sadrži najveći procenat vode. Od 82,5 do 90% čini voda. Zatim sadrži belančevine koje su negdje od 9 do 11 grama po litri. Zatim idu masti 35 do 45 grama po litri i ugljeni hidrati kojih ima negde od 72 do 83 grama po litri. I upravo ti ugljeni hidrati čine osnov kalorijske vrednosti majčinog mleka. Pored ovih glavnih sastojaka u majčinom mleku se nalaze još i elektroliti, mikroelementi, vitamini u manjim koncentracijama. Pre svega tu je mali procenat vitamina K, pa stoga bebe na samom rođenju dobijaju vitamin K, a također i vitamin D koji je u deficitu pa se mora nadoknaditi do prve godine života i on se uglavnom daje u vidu kapi ili u dozi od 400 internacionalnih jedinica. Majčino mleko sadrži i hormone, pre svega somatostatin, prolaktin, tireostimuličeći hormon, T3, T4, kalcitonin, parathormon. Blagodeti majčinog mleka su velike, kako za odojče, tako i za majku samu. Što se tiče odojčeta, blagodeti majčinog mleka se proističe iz toga da majčino mleko sadrži leukocite, odnosno bela krvna zrnca koja se putem majčinog mleka prenose na bebu. Pa tako, bukvalno, ti leukociti skupljaju sve bakterije koje se nalaze kod bebe, u bebinom organizmu. Također sadrži i antitela. Sve bolesti koje je majka preležala putem mleka, znači prenose se ta antitela i na odojče. Također, majčino mlijeko sadrži dobre probiotske bakterije koje utiču na varenje hrane kod bebe, pa stoga beba ima češće stolice i manje grčeva ukoliko se hrani majčinim mlijekom. Također, sklonost ka alergijama je smanjena na minimum i skoro nikakva ukoliko dete se doji majčinim mlijekom. Blagodeti za majku su također velike, za majku koja doji bebu. Koliko znamo, svaka majka koja doji dete samim tim smanjuje rizik od maligniteta, pre svega dojki, ovarijuma, materice, smanjena je sklonost ka krvarenju, također smanjuje se rizik od osteoporoze, smanjuje se rizik od postpartalne depresije. Kada treba da bude prvi podoj i koliko dojenje treba da traje, koliko je to optimalno? Pa ovako, prvi podoj započinje već u roku od 1. sata posle rođenja, naravno ako majka ima mleka. Ukoliko je prirodni porođaj, to mleko nadolazi odmah po rođenju bebe. Ukoliko je carski rez, kod majke to malo teže se uspostavlja laktacija, odnosno potrebno je malo duži period, ali u svakom slučaju treba biti uporan, strpljiv i staložen. Preporuke su da se beba doji na 2 sata u toku dana, a u toku noći na 3 sata. Međutim, sve je to individualno i zavisi od potrebe bebe. Znači, ne treba da čekaju majke da beba zaplače, da počne da vrišti, da bude nervozna, pa tek onda ponudi joj podoj. U svakom slučaju, kada se beba uzvrpolji, počinje da se vrti, meškolji u krevecu, treba joj ponuditi. Da li će to biti na sat, sat i po i 2? Jako je bitno da majke znaju kako da doje svoju bebu. Znači, jako je bitno vremenski interval. Znači, ne možemo dojiti 5 minuta ili 2 minuta na jednoj dojci, 2 minuta na drugoj. Znači, to je neko optimalno vreme koje bi trebalo da bude na jednoj dojci je 10 do 15 minuta i kada se podoj bude na jednoj dojci, tek onda preći na drugu. Znači, maksimalno tih. Jer u suštini sastav mlijeka se menja u svakom minutu, tako da u prvom minutu, prvih par minuta od 1 do nekih 4-5 minuta, najveći procenat je vode u tom majčinom mlijeku. Kako mlijeko nadolazi, to ono je hranljivije i bogatije i bjelančevinim mastima. Tako da imamo jedan statistički podatak koji govori da majka tek u 10. minutu svoje laktacije proizvodi najviše masti, a upravo te masne kiseline utiču i na inteligenciju naše dece. Pomenuli ste interval, a do kog uzrasta treba dojiti decu? Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, dojenje traje do kraja 2. godine života, pa čak i duže. Preporuke su u svakom slučaju da se doji najmanje 6 meseci do godinu dana. Uglavnom, dojenje dece preko 1. godine života uglavnom je kod tih odojčadi koja imaju sklonost ka alergijskoj konstituciji i uglavnom kod dece još koje rastu u lošim higijenskim i materijalnim uslovima. Stoga je to najbezbedniji, najpovoljniji i u svakom slučaju najjeftiniji način ishrane za tu decu. Postoje li fizički problemi kod žena zbog kojih su oni recimo sprečene da doje? Pa u suštini dobra volja majke prvenstveno, dosta strpljenja. Majke najčešće odustaju od dojenja kao pa moja beba plače, ne mogu da je podojim i onda se prvo dohvate adaptirane mlečne formule, flašice i tako da će bukvalno svoje dete odbiju od dojke. Ne treba odustajati. Ovo je dug put, ali najljepši put, pun emocije, pun ljubavi ka svome detetu, odnosno odojčetu. Znači, treba biti strpljiv. Ako ima problem majka sa uvučnim bradavicama, to može da bude u početku mali problem za dojenje, ali postoje silikonske bradavice, pa sa tim nadomesta se ta bradavica, tako da suština je da beba svojim otvorom, svojim ustima, prilagodi se adekvatan položaj, da beba zauzme adekvatan položaj, da u svojim ustašcima malim zahvati i areolu mame i samu bradavicu. Ne može samo staviti se na vrh dojke i kao neće da doji beba. Znači, ne može da spava na dojci. Znači, bukvalno štipkati je za obrač, će se tako pospešivati njen akt gutanja. Znači, ne dozvolite da se spava na dojkama. Znači, intenzivno dojnje, 10 do 15 minuta. Znači, svi smo mi imali neki problem. Pa ja sam upravo majka jednog deteta, tako da sam i ja imala posle carskog reza taj problem, znači da se uspostavi laktacija, posle 4-5 dana tek mi je mleko nadošlo. To je bio mukotrpan posao, ali najlepši posao u mom životu i najlepši dar. Tako da treba biti upor, izmazati to mleko ako majka, ako beba neće da vuče. Izmazati pa davati to mleko putem flašice ili putem neke čašice, kašičice, da bi nastavili tu laktaciju, da ne bi prekidali. U izuzetnim slučajevima postoji neko oboljenje majke, pa se onda primenjuje ta adaptirana mlečna formula, ali svaka majka, znači sve vam poističe iz glave i svaka majka koja želi da doji svoje dete, upravo to može. Mnogo je značajna podrška, kako najuže porodice, a tako i šire, gde dojilje mogu također zatražiti pomoć i podršku u sistemu, recimo. Već posle porođaja, odmah u porodilištu, već će tu dobiti stručnu, adekvatnu pomoć od babica, od sestara. Kad izađu iz porodilišta, pošto je to sad mali interval ostajanja u porodilištu, dan, dva, se zadržavaju eventualno 3 dana i zbog ove trenutne situacije koja se dešava pandemije koronavirusom, znači izlaze kući, ali u svakom slučaju kod nas u Domu zdravlja patronažne sestre obilaze te porodilje, tako da u svakom slučaju one mogu da im pomogu svojim savjetima, svojim ličnim primjerom kako i da pomognu u svakom slučaju. Kod nas u Domu zdravlja postoji savjetovište za decu, tako da majke koje nisu sigurne mogu da nam se obrate u savjetovište direktno ili da dođu kod nas lekara, kod 3 pedijatra imamo u Domu zdravlja. Tako da sve adekvatne savjete mogu da dobiju, nikakav problem. Pomenuli ste aktuelnu situaciju. Da li je ona dodatna bojazan za majke i dojilje? Pa naravno da jeste. Svi smo u nekom strahu i u nedoumici da li od same pandemije virusa korona-19, jer to je u suštini spada u porodicu teškog akutnog respiratornog sindroma, znači SARS-a, tako da je bojazan kako za sve nas, pogotovo za majke i dojilje. Pa se postavlja pitanje da li majke treba da doje koje su obolele od COVID-19 ili ne. U svakom slučaju, prema svim pretpostavkama i dosadašnjim saznanjima, znači putem majčinog mleka se ne prenosi COVID-19, tako da upravo majke i koje su pozitivne treba da doje svoju bebu. Ukoliko je to blaža klinička slika kod majke, znači ona samo uz poštovanje svih higijenskih i epidemioloških mera, pranje ruku i pre i posle uzimanja bebe, nošenje maske, dezinfekcija svih kontaktnih površina koje je majka dodirnula, znači može da podoji svoju bebu. Ukoliko majka ima neku težu kliničku sliku, u svakom slučaju ne može da doji, može se izmazati, pa to izmazano mleko da bliska neka osoba ponudi bebi putem flašice, putem čašice ili kašičice. Znači nikakva bojazan ne treba da postoji od COVID-19, tako da samo može time da zaštiti svoju bebu i ako ona oboli, znači da bude što brži oporavak i što bolji efekt. Za kraj bi samo htjela da kažem da je dojenje mamin poklon sebi, detetu, porodici, a i društvu također. Doktorka, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. A vama hvala na pažnji.